Želim Piroćancima da čestitam novu godinu u ime košarkaškog kluba Pirot. Želim im sve najbolje u 2019. godini, da budu složni kao što smo mi ovdje, da imaju puno djece kao što imamo puno djece u našem klubu, da svi se ostvare na svojim poljima i da svi uradimo nešto dobro za naš grad.